Moje ime je Elodie Tijan i ja ću pričati nešto o svojim iskustvima vezana za Erasmus i Erasmus Plus projekte. Ja sam do sada imala tu sreću da sam sudjelovala čak na tri različite Erasmus Plus projekta. Ono što sam ja kao mlada osoba koja trenutačno studira našla da je odlično što se tiče Erasmusa, to što je on omogućava mladima da putuju po svim zemljama Europske unije, ali i šire. To što on ima omogućava da upoznaju nove ljude, različite kulture i strane jezike koje do sada možda nikada nisu imali priliku uživo ni čuti. Osim što poboljšava naše socijalne vještine, Erasmus Plus projekti poboljšavaju i naše govorne vještine, pogotovo govorne vještine na stranom jeziku koji je najčešće engleski jezik i obogačuje naš um i stvaramo preko njega nova prijateljstva i profesionalne kontakte.